Dragi moji, dobro došli. U današnjem videu pogledajte recenziju Parkside-ovog inklinometra mjerača nagiba. Evo, ako niste to učinili, ja vas pozivam da se pretplatite ako vam se sviđaju moja videa, a mi krenimo na recenziju. Što sve dobijete u kutiji? Evo, dobit ćete ovakvu kartonsku kutiju, nije nešto. Mjerač ima 3 godine garancije, što je super. Dobit ćete i bateriju, koristi običnu AAA bateriju, 1,5 V, što je super. Tako ako se isprazni, odete u dućan, kupite novu i piči dalje majstore. Evo, stavili su 3 šarafa, zanimljivo, nisu šarafi za plastiku, nego su napravili umetke metalne unutra. Evo, ja ću to sad otpustiti pa da vam pokažem. Evo, neću sve, ali pogledajte, to je taj umetak unutra, metalni, vjerojatno od mesinga. Evo kako izgleda šaraf, nije onaj za plastiku, nego je baš na navoj, što je super, duže će trajati. Ovaj poklopac se lako skine, unutra je dobro označeno gdje treba staviti plus, gdje minus baterije. Bateriju ćete dobiti uz uređaj. Evo, ima više funkcija. Zanimljivo je, ima ovo osvjetljenje, LED koje se ugasi nakon 30 sekundi automatski, a sami uređaj se gasi nakon 3 minute, što je super. Tako da, za slučaj ako ga ostavite negdje sa strane, neće vam potrošiti bateriju. Ima više modova, ima više funkcija, o tome ćete morati pročitati u ovoj Bibliji koju su dali uz uređaj, evo, na svim svjetskim jezicima. Tu imate razno razne upute i naravno 30-40 upozorenja, tipa ne hranite djecu sa plastikom i slično. Eto, jedno zanimljivo mi je upozorenje da djeca ne smiju prati i čistiti ovaj uređaj, te osobe mlađe od 8 godina ne smiju koristiti ovaj uređaj, tako da, eto, žao mi je. Ako imate 7 godina i željeli ste postaviti samostalno krov, morat ćete to napraviti uz pratnju odraslih osoba. Tako da, eto, što se toga tiče, a sad krenimo na onu zanimljivu stvar koju svi željno iščekujete, a to je testiranje preciznosti. A sad ajmo testirati preciznost ove naše mašinice. Eto, zato ću koristiti ovaj kutnik škvaru marke Kinex. Precizna je u tisućinku milimetra, da je kut pod 90 stupnjeva, znamo, tako da ajmo testirati ovaj uređaj, pa dajmo kako radi i kolika je preciznost. Evo, postavit ćemo ga ovako i ja ću sad njega nulirati, to radimo sa tipkom mode. Evo ga, na nuli je. Sad ćemo krenuti ovdje dolje podlogu za 90 stupnjeva i dobijemo rezultat od 89,95, što nije po 90 stupnjeva, ali je sasvim zadovoljavajuća preciznost tih 0,05 stupnjeva. U većini slučajeva neće igrati neku veliku ulogu. A sad ajmo napraviti test po 45 stupnjeva, za to ću koristiti ovaj Rotringov kutomjer. Pa pogledajmo kako ćemo to napraviti. Evo, znamo da je ova podloga ravna, pa ću staviti kutnik ovako, zatim ćemo nulirati naš inklinometar. Evo ga, na nuli je. A sad ću uzeti ovaj Rotringov kutnik i stavit ćemo ga ovako, pa pogledajmo. Samo, evo, malo je nezgodno s rukavicama, pokazuje točno 45 stupnjeva. Evo kako izgleda ova mašina iznutra, baš nema nešto puno za vidjeti. Pločica sa čipićima i to je to. Stavili su dva magneta na donju bazu.
kojih možete isto tako izvaditi za slučaj da ne želite imati donju magnetsku bazu. I to je to. Kabel ide na pajanje od baterije i nema se baš tu što za vidjeti. S druge strane je LCD ekran sa dugmićima i to je to. Evo sad ću ja to sve sastaviti pa ćemo napraviti završnu riječ. Što reći o ovoj napravi, koštala je 89 kuna, što nije puno niti previše. Inače ovakvi kineski inklinatori koštaju otprilike toliko. To je oko 10 eura, sasvim odgovarajuća cijena za mašinicu koju dobijete. Vidjeli ste i sami, malo krade, nije puno, 0,05 stupnjeva. A ako znate koliko krade, uvijek možete staviti 90,05, pa ćete imati točan kut po 90 stupnjeva. Mislim da je to za nekakvu generalnu namjenu sasvim u redu. Ima više funkcija, te funkcije neću previše ulaziti, pročitajte upute da video ne bi bio predugačak. Tako da ono, sad tih 89 kuna sasvim dobra kupnja. Eto, toliko od mene u današnjem videu, do sljedećeg videa, pozdrav!